Rajoy. Cutrea. Pa Kostea. Razvan Kočiš. Kočiš, dobra lopta i evo sad 100% šanse, 1-0 za Rumunjsku. 1-0 za Rumunjsku, jednostavno, prejednostavno za reprezentaciju Hrvatske. Rumunjska je zabila gol, Marika, 1-0, 22. minuta. Eto radosti za Piturku, eto radosti za ove posjetitelje stadiona Genčea. Rumunjska je zabila gol, vidite kako jednostavno ovaj klizeći start Križanca nije otklonio do kraja opasnost, samo je namjestio loptu pred noge Mariki i tu pretiko se stvarno nije imao šansi. 22. minuta, dakle pali smo u rezultatski zaostatak od 1-0. Marika, igrač Stuttgarta, postiže svoj jubilarni 10. gol u reprezentaciji Rumunjske, eto, baš protiv naših. E sad, koliko god se činilo da ovu polovicu prvoga poluvremena to suvereno držimo i igramo lakoćom protiv Rumunja, primili smo gol i sad da vidimo kakav odgovor može dati naša reprezentacija. I druge prijateljska u Temišvaru, pobjeda Hrvatske 1-0 i čuveni susret u osmini finala svjetskog prvenstva 98. 1-0 za Hrvatsku, tada je igrao i Bilić i gotovo kompletan njegov stožer. Asanović je iznudio 11 terac, Šuker ga realizirao. Ovo je dakle prvi gol koji je Rumunjska dala Hrvatskoj. Da vidimo možemo li neki problem Rumunjskoj složiti iz ovog prekida. To je Rakitić, dobra lopta, neugodna i 1-1. 1-1, mislim da niko to nije dirao. Kamera pokazuje Olića, ali suigrači trče u zagrljaj Rakitiću. Izjednačio je Ivan Rakitić iz ovog prekida. Iz velike daljine skakači tamo pred Lobontom su odigrali svoju ulogu koja je trebala, omeli su vratara domaće reprezentacije. Hrvatska ponovno u sedlu, 1-1 u Bukureštu, Rakitić 28. minuta. Vidjet ćemo to, vjerujem, ponovo. Evo Rakitić, tu je najbliži loptu bio Olić, ali ona je prošla iznad njega da ju nije dirnuo i odsjela u lijevom donjem kutu vratara Bogdana Lobonta. 1-1. A sada u 61. minuti nekoliko igrača će ući, ali jednoga moramo posebno pozdraviti. Jedan veliki trenutak, dakle, za hrvatski nogomet, za našu reprezentaciju, ali i općenito, čak bih rekao i za evropski nogomet, povratak Dudua. Nakon godinu dana vraća se na teren Eduardo da Silva. To je izašao Kostea, a evo vratio se Eduardo da Silva umjesto Olića. Dobro došao nazad nakon godinu dana, nakon više od godinu dana od zadnjeg reprezentativnog nastupa i nakon nešto manje od godinu dana nakon one tragične subote kad je Grubijan Taylor slomio nogu tog plemenitog igrača. Vidjeli ste, vjerujem, i da je Ognjen Vukojević zamijenio Luku Modrića, na kojem je u ovoj utakmici barem primjetan nakupljeni umor. Akcija Rakitića i Čale, Rakitić, i Rakitić je iznudio korner. Dugo nas već nema, pred Bogdanom Lobontom sigurno se zaželio našeg društva. Iz prekida smo izjednačili na 1-1, možemo li sada iz prekida opet barem zagrijati dlanove rumunjskog reprezentativnog vratara. Došli su naprijed Križanac i Kovač, dobra lopta, ali tu je ovaj zvonik Gojan, još je gužva u kaznenom prostoru, ima li šuta i gol će biti ili neće biti priznat? Biće priznat.
bit će priznat 2-1. Je li to Čorluka tamo taj koji je zabio gol za Hrvatsku? 2-1, 15 minuta prije kraja, velika gužva je tamo bila i još valja to identificirati. Moram reći da sam gledao ovdje i pomoćnog suca, što će on pokazati, da vidimo. To je Krančar tamo ostao u zoni u kojoj će doći lopta, pa onda Čorluka i zaleđa nema, apsolutno Krančar 2-1. Krančar 2-1 za Hrvatsku, Čorluka i Eduardo su tu, Gojan se valja po travi, Eduardo, evo, Eduardo nije za sada zabio gol, ali evo asistencije Eduarda, Krančar 2-1 za Hrvatsku u Bukureštu. Minuta 75. Bravo za Niku Krančara, bravo za Hrvatsku. Koliko god te revijalne utakmice bile revijalne i prijateljske, puno ugodnije ukrcati se u zrakoplov prema Hrvatskoj sa pobjedom koju ćemo, nadam se, očuvati u ovih zadnjih 15 minuta.